Zamislite da američki kamiondžija sleti u Tokio sa svojom grdosijom od 18 kotača. Desetljećima je krstario zemljom s obale na obalu, upravljajući čeličnim čudovištima od 16 metara. Poznaje svaku autocestu, svako odmorište, svaku krivinu u velikim ravnicama. Sada ga stavimo pred stambenu ulicu u Tokiju široku jedva 2,5 metra, s električnim kablovima koji vise tik iznad krovova, oštrim desnim skretanjem i semaforom koji izgleda kao da je dizajniran za bicikle. U nekoliko sekundi i taj bi kamiondžija shvatio zašto su u Japanu kamioni potpuno drukčiji od svega što poznajemo. Danas ćemo zaroniti u svijet japanskog teškog transporta. Svijet u kojem se inženjerstvo, kultura i geografija miješaju kako bi stvorili strojeve koji izgledaju kao da su stigli iz druge dimenzije. Od kompaktnih kamiona koji jezde nemogućim četvrtima do divova koji krstare planinskim autocestama, proći ćemo kroz najiznenađujuće podatke o industriji koja doslovno pokreće najtočniju naciju na planetu. Ostanite s nama do kraja jer će ono što ćete danas otkriti zauvijek promijeniti način na koji gledate kamione. Da bismo razumjeli zašto su japanski kamioni takvi kakvi jesu, prvo moramo razumjeti samu zemlju. Japan je arhipelag od 6852 otoka, iako je 97% stanovništva koncentrirano na 4 glavna: Honshu, Hokkaido, Kyushu i Shikoku. Ukupni teritorij iznosi oko 380.000 kvadratnih kilometara, što je površina slična Njemačkoj. Ali tu dolazi ključna razlika. Na tom prostoru živi više od 125 milijuna ljudi. To se prevodi u brutalnu gustoću naseljenosti. Tokio primjerice u svom središnjem dijelu ima više od 9 milijuna stanovnika, a ako brojimo šire metropolitansko područje, govorimo o više od 37 milijuna ljudi. To je najveća urbana aglomeracija na svijetu. Da stavimo to u perspektivu, New York u svom metropolitanskom području ima oko 20 milijuna. Tokio ga praktički udvostručuje. Sada tome dodajte još jedan faktor. Više od 70% japanskog teritorija su planine. I to ne blagi brežuljci, već surovi planinski lanci sa strmim nagibima, stalnim tunelima i cestama koje kilometrima vijugaju između klanaca i litica. To znači da je naseljivi prostor izuzetno ograničen. Gradovi, sela i infrastruktura grade se u dolinama i uz obalu, stisnuti između planina i mora. Rezultat je cestovna mreža potpuno drukčija od one u Europi ili Americi. Mnoge ulice u japanskim gradovima iscrtane su prije nekoliko stoljeća, u vrijeme kada je najveće vozilo na cesti bila volovska zaprega. Nikada nisu bile zamišljene za kamione. I za razliku od onoga što se dogodilo na zapadu, gdje su rušene cijele četvrti kako bi se izgradile gradske autoceste, Japan se odlučio prilagoditi vozila okolišu, a ne okoliš vozilima. Ulica široka 2,5 metra nije samo apstraktan podatak. To je svakodnevna stvarnost dostavljača, kamiondžija i vozača u tisućama japanskih četvrti. Čisto da steknete dojam, standardni europski kamion širok je između 2,4 i 2,55 metara. Samo vozilo već zauzima gotovo sav prostor. Ne ostaje nimalo mjesta da itko prođe sa strane. Zato su dostavni kamioni u Japanu znatno uži i kraći nego u bilo kojoj drugoj razvijenoj zemlji. Ali problem nije samo širina. Japanska raskrižja u stambenim zonama obično su pod pravim kutom, s zgradama koje dolaze do same linije pločnika. Kamion s velikim radijusom okretanja doslovno ne može skrenuti. Mora ići naprijed, pa natrag, pa opet naprijed, kao da izvodi parkirne manevre samo da bi skrenuo iza ugla. I to u okruženju gdje je svaka sekunda bitna, a susjedi gledaju kroz prozor. Ovaj pritisak doveo je do razvoja rješenja koja na zapadu jednostavno nisu postojala ili su im trebala desetljeća da se pojave. Japanski kamioni srednje veličine imaju radijuse okretanja koji se čine nemogućima za njihovu veličinu. Postoje modeli koji se mogu okrenuti u prostorima u kojima bi se i Toyota Corolla namučila. To nije magija, već inženjerstvo primijenjeno na vrlo konkretan problem. Još jedan faktor je visina. Niski mostovi, podvožnjaci za vlakove i električni kablovi koji sijeku mnoge stare ulice prisiljavaju kamione da budu niži nego u Europi. U Japanu je uobičajeno vidjeti kamione s kabinama koje ne prelaze visinu od 2,8 ili 3 metra. Dok moderni europski kamion može doseći i 4 metra. Zašto se u Japanu ne koriste američki tegljači? Ovo je jedno od pitanja koja ljubitelji transporta najčešće postavljaju kada vide snimke japanskog prometa. Zašto nema ogromnih poluprikolica kao u Sjedinjenim Državama? Kratak odgovor glasi: zato što bi to bio praktični i pravni debakl. U SAD standardna poluprikolica duga je 16 metara, iako su u nekim državama dopuštene kombinacije s dvije prikolice duge i do 25 metara. Brzina na autocesti može premašiti 100 km/h.
A autoceste imaju više širokih traka. Gradovi imaju sustave distribucije u velikim skladištima na periferiji, a zadnji kilometar rješava se manjim kamionima. U Japanu zakon kaže da poluprikolica na autocesti ne smije premašiti 16,5 metara. Kruti kamion s punom prikolicom može doseći 18 metara, ali samo na specifičnim rutama i uz dozvole, a u urbanim zonama granica pada na 12 metara duljine i 2,5 metra širine. Svako vozilo koje premašuje te mjere treba posebnu dozvolu, a u mnogim ulicama jednostavno fizički ne može prometovati. No, osim zakona, postoji i ključni kulturološki i logistički faktor. U Japanu je model distribucije potpuno drukčiji. Japanci imaju najučinkovitiji sustav dostave na svijetu. Kurirske službe nude dvosatne termine dostave, a ako niste kod kuće, reorganiziraju dostavu točno za vrijeme kada vam odgovara. To zahtijeva kamione koji mogu stići u bilo koju točku, uključujući i nemoguće uličice. Ti u gradovima koji nikada nisu bili dizajnirani za teški promet. Ako vam je ovaj video fascinantan, dajte nam like odmah sada. To nam puno pomaže da nastavimo stvarati ovakav zanimljiv sadržaj. Brendovi. Četvorka koja vlada svime. Japanskim tržištem kamiona gotovo u potpunosti dominiraju 4 domaća proizvođača. 4 imena koja na zapadu ne zvuče tako često kao Volvo ili Mercedes, ali su unutar Japana apsolutno sve prisutna. Prvi je Hino koji je dio Toyota grupe. Osnovan 1942. godine, Hino je najprodavanija marka srednjih i teških kamiona u Japanu. Njihovi najpoznatiji modeli uključuju Ranger za gradsku upotrebu i Profija za duge relacije. Hino također izvozi u desetke zemalja Azije i Latinske Amerike, gdje su njihovi robusni kamioni laki za održavanje iznimno cijenjeni. Drugi je Isuzu, još jedna povijesna marka koja proizvodi kamione od 1930-ih. Isuzu ima ogroman tržišni udio u segmentu lakih i srednjih kamiona. A njihov kamion Elf vjerojatno je najčešće viđeno dostavno vozilo u Japanu, japanski ekvivalent europskom Mercedes Sprinteru ili američkom Ford Transitu. Isuzu također proizvodi dizelske motore koji se ugrađuju u kamione drugih marki diljem svijeta. Treći je Fuso, marka koja pripada Mitsubishi grupi, a od 2003. je dio korporativne strukture Daimlera. Fuso je posebno poznat po modelu Canter, lakom kamionu koji je postao ikona gradske dostave u Aziji. Zanimljivo je da je Fuso bio i pionir u električnim kamionima za gradsku distribuciju, lansirajući električne verzije Cantera nekoliko godina prije nego što je to postalo trend u Europi. Četvrti je UD Trucks, nekadašnji Nissan Diesel, a sada pod kontrolom Volvo grupe. UD Trucks se specijalizirao za teške kamione za duge relacije i značajno je prisutan na tržištima Azije, Afrike i Australije. Bosis kombinacija švedskog inženjerstva i japanske proizvodnje rezultirala je vozilima visoke pouzdanosti koja se izravno natječu s europskim modelima u segmentu dugih putovanja. Što je s europskim markama? Prirodno pitanje je, ako Volvo i Daimler kontroliraju ili sudjeluju u japanskim markama, zašto ne prodaju vlastite europske modele u Japanu? Odgovor ima nekoliko slojeva. Prvo, europski modeli dizajnirani su za široke ceste, velike brzine i velike udaljenosti. Volvo F, H ili Mercedes Actros su nevjerojatni strojevi na europskim ili američkim autocestama, ali njihove dimenzije, radijus okretanja i arhitektura nisu zamišljeni za ulice od 2,5 metra niti za četvrti u koje ne stane ni moderni obiteljski automobil. Drugo, tehnički servis i rezervni dijelovi za europske marke puno su skuplji i teže ih je nabaviti u Japanu nego u Europi. Japanski kamiondžija koji ima kvar želi da mu u roku od nekoliko sati donesu dio i poprave kamion. I kod lokalne marke to je moguće. S uvezenom Scaniom to se može pretvoriti u logističku noćnu moru. Treće, postoji vrlo izražena kulturološka sklonost domaćim proizvodima. Japanci vjeruju svojim lokalnim proizvođačima koji savršeno poznaju uvjete terena i koji su svoje modele prilagođavali desetljećima kroz povratne informacije samih vozača. Uz to rečeno, postoji ograničena prisutnost europskih kamiona u Japanu, uglavnom u velikim lukama i logističkim centrima gdje su udaljenosti veće, a ulice šire. U luci Yokohama ili u industrijskim postrojenjima Kawasakija možete vidjeti pokoji Volvo ili Scaniu kako rade na lučkim terminalima ili prevoze teške kontejnere. Jedinstvena tehnologija, osovine koje skreću i nemoguća liječničima rješenja. Ovdje dolazimo do jednog od najfascinantnijih aspekata japanskih kamiona. Tehnička rješenja koja su razvijena kako bi se riješili problemi koji u drugim zemljama jednostavno ne postoje istim intenzitetom. Najupečatljiviji je sustav upravljivih stražnjih osovina. Kod dugog krutog kamiona stražnje su osovine obično fiksne,
što znači da pri skretanju vozila stražnje gume ne prate prednju putanju, već se vuku opisujući kraći luk. To stvara ono što inženjeri zovu stražnje prekoračenje ili jednostavno efekt u kojem stražnji dio kamiona siječe zavoj. Japanci su razvili stražnje osovine koje mogu aktivno skretati, kontrolirane elektronički. Tako da dugi kamion ima radijus okretanja gotovo jednak onom puno kraćeg vozila. Pri skretanju sustav detektira kut volana i brzinu te prilagođava smjer stražnjih osovina kako bi minimizirao radijus okretanja. Rezultat je kamion od 10 ili 12 metara koji može skrenuti iza ugla tamo gdje ekvivalentni europski kamion ne bi mogao ni ući. Ova tehnologija nije isključivo japanska, ali se ni u jednoj drugoj zemlji na svijetu ne koristi tako sustavno i na tako širokom spektru modela. U Europi postoji kod nekih specijalnih kamiona i u određenim zglobnim autobusima, ali u Japanu je to standardna značajka na značajnom dijelu gradske flote. Još jedan primjer japanske domišljatosti su kabine nazvane cab over ili kabina iznad motora. U ovim dizajnima vozač sjedi doslovno iznad motora, što eliminira prednji poklopac motora, haubu, i omogućuje da vozilo bude puno kraće uz zadržavanje istog kapaciteta tereta. U Europi i Americi obiluju kamioni s dugim i istaknutim nosom. U Japanu je cab over apsolutna norma, posebno kod gradskih i srednjih kamiona. Brzine, granice i propisi. Japan ne prašta. Ako postoji nešto u čemu Japan ne popušta, to su propisi. A cestovni transport nije iznimka. Maksimalna brzina za teški kamion na japanskoj autocesti je 80 km/h. U SAD u polu prikolica može legalno voziti od 105 do 112 km/h ovisno o državi. U Njemačkoj nema općeg ograničenja za osobne automobile na autobahnu, ali su kamioni ograničeni na 80 km/h. Iako pritisak prometa automobila pri 200 km/h stvara sasvim drukčiju dinamiku. Na lokalnim japanskim cestama teški kamioni imaju ograničenja između 40 i 60 km/h. I to se poštuje, to nije samo teorija. Japanski kamioni opremljeni su elektroničkim limiterima brzine koji fizički sprečavaju prekoračenje zakonske granice. To nije preporuka, to je tehnička nametnutost. Težina je također strogo kontrolirana. Maksimalna težina po osovini u Japanu je 10 tona za jednostruke osovine i 20 tona za dvostruke osovine, slično kao u Europi, ali uz češće kontrole. Na nekim planinskim cestama maksimalna težina po vozilu pada na ukupno 20 ili 25 tona, bez obzira na broj osovina. Rute su kategorizirane vrlo detaljno. Postoje ceste prve kategorije, druge kategorije i posebne ceste za teška vozila i ne smiju svi kamioni voziti po svima njima. Kamion koji premašuje određenu težinu ili veličinu treba unaprijed odobrenu rutu, a skretanje s te rute može donijeti značajne kazne. Japanski logistički model. Ekstremna učinkovitost. Ne može se govoriti o japanskim kamionima bez govora o japanskoj logistici, jer su vozila samo jedan dio puno sofisticiranijeg sustava. Japan posluje pod konceptom just in time, filozofijom upravljanja zalihama koju je razvila Toyota 1950-ih. A koja u osnovi kaže da materijali i proizvodi moraju stići točno kada su potrebni, ni prije ni poslije. Ova se filozofija proširila daleko izvan tvornica i danas prožima cijeli japanski opskrbni lanac. Skladišta su minimalna, zalihe su male, a to znači da kamioni moraju biti vrlo učestali i vrlo točni. Japanski sustav gradske distribucije temelji se na mreži posrednih skladišta zvanih cross-docking centri, kamo roba stiže velikim kamionima iz tvornica ili luka, i reorganizira se i izlazi u malim kamionima prema krajnjim odredištima. Ovo odvajanje dugih relacija od zadnjeg kilometra omogućuje korištenje različitih vozila optimiziranih za svaku fazu. Tvrtke za dostavu paketa poput Yamato Transporta, poznatog kao Kuroneko ili Crna mačka zbog svog logotipa, te Sagawa Expressa upravljaju količinama dostave koje je teško zamisliti. Samo Yamato Transport dostavi više od 1,8 milijardi paketa godišnje, što je više od 5 milijuna dnevno. I da stavimo to u kontekst, UPS u cijelom svijetu dostavi oko 25 milijuna paketa dnevno, ali s operacijama u više od 200 zemalja. Svaki dostavljač ovih tvrtki ima fiksnu rutu i poznaje susjede u svojoj zoni. Postoje priče o dostavljačima koji 15 ili 20 godina dostavljaju u istoj četvrti i točno znaju gdje ostaviti paket za svaku obitelj, u koje su vrijeme obično kod kuće i koje dane rade u uredu. Ova razina usluge ne bi bila moguća bez flote vozila savršeno prilagođene japanskom urbanom okruženju. Ako želite nastaviti učiti nevjerojatne podatke poput ovih o transportu i inženjerstvu diljem svijeta, pretplatite se na kanal i aktivirajte zvonce kako ne biste propustili ni jedan video.
Život japanskog kamiondžije, disciplina i potpuna kontrola. Biti kamiondžija u Japanu nimalo ne sliči tome u Latinskoj Americi ili Sjedinjenim državama. To je potpuno drukčiji zanat. Oblikovan kulturom preciznosti, discipline i kolektivne odgovornosti koja ga čini fascinantnim, a za mnoge zapadnjake i iznenađujućim. Počnimo s radnim vremenom. U SAD-u kamiondžija na duge relacije može provesti tjedne na cesti, spavajući u kabini kamiona na odmorištima. U Japanu je velika većina putovanja povratna u istom danu. Udaljenosti su kratke, zemlja je mala, a logistika je organizirana tako da se vozači svaku večer mogu vratiti kući. Zato japanski kamioni rijetko imaju ugrađene spavače kabine kakve su uobičajene u Europi ili Americi. Plaće se kreću oko 4,7 milijuna jena godišnje, što je otprilike $33.000. Može se činiti malo u usporedbi s onim što zarađuje kamiondžija u SAD-u, gdje je prosječna plaća premašuje $50.000, ali treba uzeti u obzir da su u Japanu putovanja kraća. Nema nomadskog života na cesti, a socijalna prava poput zdravstvenog osiguranja i mirovine su dobro pokrivena. Nadzor na poslu je potpun i stalan. Japanski kamioni nose kamere unutar kabine koje snimaju i vanjštinu i vozača. GPS sustavi u stvarnom vremenu javljaju lokaciju, brzinu i svako naglo kočenje. Digitalni tahografi bilježe sve sate vožnje i odmora. A prije i poslije svake smjene, vozači moraju proći obvezni alkotest. U mnogim tvrtkama to je elektronički uređaj koji bilježi rezultat i automatski ga šalje tvrtki. I kulturološki aspekt koji jako iznenađuje zapadnjake je razina vizualnog održavanja kamiona. U Japanu je praktički nemoguće vidjeti prljav, oronuo ili udaren kamion bez popravka. Transportne tvrtke ulažu u izgled svoje flote kao dio korporativnog imidža. Čist i dobro održavan kamion odraz je ozbiljnosti tvrtke, a vozači tu odgovornost imaju duboko usađenu. Najzanimljiviji su kamioni Japana. Japan nema samo funkcionalne i učinkovite kamione. Ima i neke od najčudnijih i najupečatljivijih kamiona na svijetu, proizvod te jedinstvene kombinacije tehničke preciznosti i kulturne kreativnosti. Najpoznatiji primjer su Dekotora, kovanica od Decoration Truck. To su normalni radni kamioni, obično za duge relacije, koje su njihovi vlasnici ekstravagantno ukrasili stotinama LED i fluorescentnih svjetala, raskošnim kromiranim dijelovima, detaljnim slikama i zvučnicima. Neki izgledaju kao svemirski brodovi ili arkadni strojevi koji se kreću autocestom. Tradicija Dekotore rođena je 1970-ih, dijelom inspirirana filmom o kamionima Torakujaro, koji je bio veliki hit. Postoje klubovi i natjecanja na kojima se ovi kamioni izlažu. Vlasnici ulažu ogromne količine novca, ponekad ekvivalent višegodišnje plaće, u ukrašavanje svojih vozila. To je oblik umjetničkog izražavanja, profesionalnog identiteta i ponosa. I naravno, ti kamioni i dalje rade svaki dan. A tu su i kamioni s hranom. Yakitori Trucks, ili mobilni ramen kamioni koji se postavljaju na specifičnim uglovima gradova u određeno vrijeme, imaju legije vjernih kupaca. To nisu kamioni s hranom u američkom stilu s bočnim prozorom, već vozila potpuno opremljena kao minijaturni restorani, sa stolovima, stolicama i svim priborom fiksnog lokala, ali na kotačima. Budućnost, električno, autonomno i povezano Japan u cestovnom transportu prolazi kroz potpunu transformaciju. Uz pritiske zaštite okoliša, manjak vozača i tehnologiju koja napreduje brže od propisa, sektor se suočava s dubokim promjenama u sljedećem desetljeću. Što se tiče elektrifikacije, Japan ima prednost. Većina njegovih kamiona je gradska ili srednje relacije, kategorije u kojima je električna baterija tehnički već održiva. Kurirske službe masovno ulažu u električne flote. Yamato Transport se obvezao prebaciti cijelu svoju flotu za dostavu zadnjeg kilometra na električnu do 2030. godine. A Hino, i Isuzu i Fuso već imaju električne modele u proizvodnji ili u naprednoj fazi razvoja. Kamioni na vodik također su dio jednadžbe. Toyota, koja ima udio u Hinu, godinama razvija gorive ćelije za teška vozila. Kamion na vodik ima prednost punjenja u nekoliko minuta, slično konvencionalnom gorivu, i ima veći doseg od čisto električnih. Za rute na duge relacije, to bi moglo biti definitivno rješenje u zemlji u kojoj su udaljenosti umjerene, ali su potrebe za pouzdanošću apsolutne. Povezanost je još jedan pravac transformacije. Moderni japanski kamioni potpuno su povezani, prenose podatke u stvarnom vremenu centrima za kontrolu, primaju ažuriranja ruta prema prometu u stvarnom vremenu
i integrirani su u sustave upravljanja flotom koji optimiziraju svaki prijeđeni kilometar. Razlika u odnosu na kamion od prije 20 godina veća je nego razlika između tog kamiona od prije 20 godina i onog od prije 50. Stigli smo do kraja ovog obilaska svijeta japanskog transporta. A ono što smo vidjeli nije samo zbirka zanimljivih podataka o kamionima. To je portret društva koje je ograničenje, prostor, pretvorilo u prednost. Društva koje je uzelo pritisak okoline i pretvorilo ga u inovaciju. Japan nema najveće kamione na svijetu, niti najbrže, niti one koji prelaze najviše kilometara, ali ima najbolje prilagođene, najučinkovitije u svom kontekstu i vjerojatno tehnički najsofisticiranije za vrstu posla koji obavljaju. Svaka osovina koja skreće. Svaka kabina iznad motora, svaki dostavljač koji zna imena svih svojih kupaca, rezultat je desetljeća kontinuiranog usavršavanja pod japanskom filozofijom Kaizen, stalno poboljšanje, makar i malo po malo. U svijetu u kojem gradska logistika postaje sve složenija, gdje gradovi rastu, a prostor se smanjuje, japanski model transporta prestaje biti rijetkost i počinje biti referenca. Europski i američki gradovi već gledaju prema Japanu kako bi razumjeli kako distribuirati robu u gustim urbanim sredinama bez kolapsa prometa ili zagađenja zraka. Ono što se činilo čudnim pokazalo se naprednim, a ono što se činilo nemogućim u ulici od 2,5 metra pokazalo se kao točno ono rješenje koje svijet treba. Ako vam se svidjelo ovo putovanje zemljom kamiona koji prkose logici, znate što vam je činiti. Dajte like, pretplatite se i podijelite ovaj video s nekim tko je zaljubljen u transport, inženjerstvo ili jednostavno stvari koje Japan čine drukčijim. Vidimo se u sljedećem. Želite li da sljedeći video bude o tehnologiji vodikovih ćelija ili vas više zanima kako se izrađuju dekotora kamioni?